Gračanica je ove godine centar dječjeg teatra. Na ovogodišnjoj 22. smotri dječjih predstava će nastupiti djeca iz 13 gradova BiH. I ove godine BKC Gračanica i Centar za dramski odgoj BiH su se potrudili da u Gračanicu dovedu najbolje dječje teatarske grupe. Lijepo je svake godine doći u Gračanicu i sa djecom Gračanice i Bosne i Hercegovine odrastati. Neka nam je svima sastići. Cilj je da se ovim festivalom promoviše stvaralaštvo djece u osnovnim školama, ali i stvaralaštvo djece organizovane u teatarskim grupama. Niko ne može biti sretniji danas nego svi mi ovdje, kao građani Gračanice, jer danas Gračanica organizuje festival dječjeg teatra za svoju djecu, a to ste vi ovdje danas. Ove godine ostvarena je odlična saradnja sa osnovnim školama i dječjim obdaništem, tako da će jako veliki broj djece uživati u onome što su njihovi vršnjaci glumci pripremili. Festival je takmičarskog karaktera i predstave ocjenjuju profesionalni žiri i posebni dječji žiri.